Razmišljate o energetskoj učinkovitosti i ulaganju u obnovljive izvore energije? Znate li da je malim i srednjim poduzetnicima otvorena mogućnost dobivanja bespovratnih potpora za ulaganje u obnovljive izvore energije u turističkom sektoru putem Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost? U tome vas može podržati i Zagrebačka banka kroz ponudu kredita za energetsku učinkovitost i obnovljive izvore energije. U suradnji s uglednim međunarodnim financijskim institucijama, Zagrebačka banka nudi poduzetnicima povoljne uvjete financiranja za energetski učinkovite projekte. Financirati možete ulaganja u podizanje energetske učinkovitosti ili obnovljive izvore energije, a vaš poduzetnički bankar će vas besplatno savjetovati o optimalnom financiranju investicije. Raspitajte se o povoljnim uvjetima kredita za energetske projekte u najbližem poduzetničkom centru Zagrebačke banke i na www.zaba.hr.